U Tuheljskim Toplicama obnavlja se 550 metara lokalne ceste 22-103. Vrijednost radova je 671.000 eura, a projekt uključuje proširenje kolnika, nogostup i sanaciju klizišta. Evo u obilasku još jednog gradilišta, sada na području općine Tuhelj, uz kompleks Termi Tuhelj. Jedna dionica koja je vrlo zahtjevna, ali itekako potrebna da prije svega osiguramo sigurnost prometa na ovom dijelu. Stanovnici Tuhlja, ali i gosti Termi Tuhelj uskoro će dobiti sigurnu prometnicu koju su dugo iščekivali. Završetkom ovog projekta ovdje mještani uz ovu ulicu koja je gusto naseljena dobit će sigurno jednu sigurnu i prometnicu, a također sama ta prometnica vrlo je značajna i u turističkom smislu, jer posjetitelji Termi Tuhelj evo isto tako dobit će prometnicu koja će biti sigurna i kvalitetna. Prometnica je bila preuska za sigurno prometovanje, pa je rekonstrukcija bila nužna. Tu se nalazimo u Tuheljskim Toplicama na našoj lokalnoj cesti 22-103 koja ide iz ovog smjera Krapinskih Toplica tu prema starim bazenima i dalje prema novom kompleksu. Ovdje se radi o potpunoj rekonstrukciji ove dionice s obzirom da je ona bila nedovoljno široka za dvosmjerno odvijanje prometa i bez pješačkih staza, pa je samim time projektnom tehničkom dokumentacijom koja je pripremljena ova prometnica rekonstruira se na razinu da bude za dvotračni promet. Ono što valja spomenuti, na ovom dijelu smo imali i sanaciju klizišta, ovdje točnije iza nas. Klizište je sanirano sa armirano-betonskim pilotima i nadglavnom gredom kako bismo stabilizirali ovaj teren. Radovi su u završnoj fazi i trebali bi biti gotovi do 25. rujna. A dosadašnja izvedba ocijenjena je vrlo kvalitetnom. Trenutno smo u završnoj fazi izrade potpornih zidova s obzirom na dosta zahtjevnu konfiguraciju terena i gusto naseljeno, gotovo uz svaku obiteljsku kuću ili povišeni teren, dakle kako bismo stabilizirali sam pokos i imali dovoljnu širinu nogostupa i prometnice, moramo izrađivati armirano-betonske zidove. Sama vrijednost ovih radova je nešto malo manje od 700.000 eura i rok završetak radova je 25.9. tako da ćemo do toga roka stisnuti da se to sve odradi kako bi onda ovdje i posjetitelji hotela, ali sami mještani mogli normalno odvijati se promet samom prometnicom, ali isto tako i koristiti za pješački promet. Radovi su predviđeni da budu gotovi do 25.9. i vidi se iz faze u kojoj se sada nalaze da će to tako i biti. Zadovoljni smo sa kvalitetom izvođenih radova. Stanovnici Tuhlja, ali i gosti, uskoro će dobiti sigurniju i kvalitetniju prometnicu, važnu i za svakodnevni život i za turističku ponudu cijelog kraja.